uvažene goste i stručnjake, predstavnike javno-zdravstvenih institucija i europske administracije, sve vas u ime Hrvatske lige protiv raka i partnera projekta Heroik, uključujući predstavnike najtrbenijeg hrvatskog karate kluba Hercegovina Zagreb, koji su herojski uključili svoje šampione u ovaj rame uz rame sa istaknutim zdravstvenim stručnjacima. Moje ime je Sanja Smiljanić i danas imam čast moderirati ovaj uvaženi skup. Danas je Svjetski dan borbe protiv raka. Možemo biti ponosni da smo krajem prošle godine dobili povijesno važan dokument za budućnost svih građana Hrvatske koji je konsenzusom usvojen od Sabora i Vlade. Nacionalni strateški okvir protiv raka. Rak sve više utječe na zdravstvene sustave u Europi. Hrvatska nema blistavu statistiku, ali je odlučila herojski se boriti. U Hrvatskoj se rak vrata maternice svaki dan dijagnosticira jednoj ženi, a svaki treći dan od njega jedna žena umre. Zbog učinkovite i pristupačne prevencije, te činjenice da, zahvaljujući dosezima suvremene medicine, ni jedna žena ne bi trebala umrijeti od ovog raka, upravo je rak vrata maternice jedan od naših javnozdravstvenih prioriteta i u projektu Heroik u ovoj prvoj fazi. O toj borbi i herojskim potezima europske i hrvatske administracije u borbi protiv raka danas će s nama govoriti primarius dr. Vera Katalinić-Janković, pomoćnica ministra zdravstva. Dobrodošli. S nama bi trebao biti i profesor dr. Eduard Vrdoljak, koordinator izrade Nacionalnog strateškog okvira protiv raka, predsjednik Hrvatskog onkološkog društva, predstavnik klinike za onkologiju i radioterapiju KBC-a Split, predsjednik Županijske lige protiv raka Splitsko-dalmatinske županije. Pozdravljam i njega, dobrodošli. Nažalost, akademkinja Mirna Šitum se ispričala zbog izvanrednih okolnosti i nije mogla biti prisutna, ali poručuje svakako da će u sljedećim našim projektima biti prisutna i podržati kao i do sada i slične projekte. S nama je i primarius Tatjana Nemet Blažić, koordinatorica Nacionalnog programa za rano otkrivanje raka vrata maternice Ministarstva zdravstva, Odjel za epidemiologiju zaraznih bolesti, Hrvatski zavod za javno zdravstvo. Dobrodošli. Iz Brisela nam se treba javiti profesor dr. Tomislav Sokol, hrvatski zastupnik u EU parlamentu, član grupacije BK i MEPS Against Cancer. Također s nama je trebala biti i Sunčana Glavak, također hrvatska zastupnica u Europskom parlamentu, voditeljica inicijative Fight Win, te članica grupacije MEPS Against Cancer, međutim, evo, zbog izvanrednih okolnosti i ona se ispričala. Također s nama nije ni primarius Marija Posavec, također zbog izvanrednih okolnosti i ona, nažalost, neće biti s nama. Podsjetimo, dakle, primarius Marija Posavec, specijalist školske medicine, predsjednica Hrvatskog društva za školsku i sveučilišnu medicinu, Nastavni zavod za javno zdravstvo grada Zagreba, dr. Andrija Štampar. Pozdravljam i primariusa Miroslava Menusa, specijalista epidemiologije, predsjednika Hrvatskog epidemiološkog društva HLS-a, ravnatelja Zavoda za javno zdravstvo, te predsjednika Županijske lige protiv raka Virovitičko-podravske županije. Pozdravljam i Marija Vučića, glavnog tajnika karate kluba Hercegovina Zagreb. S nama je i profesor dr. Damir Eljuga, dugogodišnji predsjednik Hrvatske lige protiv raka, specijalist ginekološke onkologije. Dobrodošli. Naravno, ništa ovo ne bi moglo biti bez doktorice Nede Ferenčić-Vrban, glavne tajnice Hrvatske lige protiv raka, specijalistice školske medicine Nastavnog zavoda za javno zdravstvo grada Zagreba, članice povjerenstva grada Zagreba za prevenciju bolesti uzrokovanih HPV-om. Dobrodošli. Dobrodošli u ime Hrvatske lige protiv raka i partnera projekta Heroik. Zahvaljujem na vašem odazivu. Ne sumnjam da ćemo konkretnim porukama pozdraviti herojske poteze administracije u eliminaciji raka vrata maternice, kojemu je temelj čvrsto ukorijenjen u nacionalnom strateškom okviru protiv raka, te skoro usvajanje europskog plana protiv raka. Odmah na početku pozivam profesora doktora Damira Eljugu, predsjednika Hrvatske lige protiv raka, da nas sve kao domaćin uvodno pozdravi. Izvolite. Lijepo, dobro večer vama i svima onima koji nas evo na ovoj video vezi gledaju, na ovoj, rekao bih, herojskoj videokonferenciji o raku vrata maternice. Danas je, kao što ste lijepo rekli u uvodu, Svjetski dan borbe protiv raka i počinje Hrvatski tjedan
borbe protiv raka, pa je to zgodno evo da baš u početku ovog hrvatskog tjedna, a na svjetski dan borbe protiv raka nešto govorimo i o ovom sjelu, preventabilnom sjelu zloćudne bolesti kod žena. Dakle, što bih želio naglasiti da smo u prigodi 14. dana mimoza i nacionalnog dana borbe protiv raka vrata maternice, to je bilo 23. siječnja, ne tako davno, javili projekt sa željom da s partnerima i stručnjacima napravi važan iskorak u budućnost bez raka vrata maternice i humanog, kako ga skraćeno zovemo, njegova glavnog uzročnika. A sve zapravo na krilima usvojenog nacionalnog strateškog okvira protiv raka, uz stalno poticanje na važnost prevencije i herojske borbe protiv raka, s ciljem čim potpunije rehabilitacije i resocijalizacije bolesnica nakon provedenog liječenja zloćudne bolesti. Upravo sam sa ovih nekoliko rečenica želio naglasiti taj sveobuhvatni pristup od dijagnostike, učinkovite, odnosno na prvom mjestu primarne prevencije, imamo cjepivo protiv humanog papiloma virusa, znači možemo prevenirati bolest, možemo ovu bolest rak vrata maternice otkriti na vrijeme, kad je zapravo 100% učinkovito liječenje, ako je otkrivena na početku liječenja, a to zapravo kad je slučaj sa rakom vrata maternice uistinu možemo. A onda kada se dogodi i lokalno uznapredovala bolest raka vrata maternice, sa suvremenim oblicima kirurškog kemoradioterapijskog liječenja moguće je tu bolest isto tako zaustaviti, ali isto tako sa ovom Heroic platformom što želimo zapravo psihološki ojačati sve te žene kako bi se čim prije vratile u svoju obiteljsku sredinu i na svoje radno mjesto. Dakle, da ih čim prije rehabilitiramo potpuno i resocijaliziramo. Eto, toliko za uvod i hvala vam lijepa. Eto, hvala profesore Eljugi za ove uvodne riječi. Naravno, s vama ćemo razgovarati tijekom daljnjeg našeg vođenja ove iznimne konferencije i projekta. Heroic projekt nedavno je povodom Europskog tjedna borbe protiv raka vrata maternice odlučio uz brojne partnere i stručnjake napraviti odlučan iskorak u budućnost bez raka vrata maternice i HPV-a. Na krilima nedavno usvojenog, kao što smo rekli, nacionalnog strateškog okvira protiv raka, uz poticanje na herojsku prevenciju, herojsku borbu protiv raka i uspješnu reintegraciju i rehabilitaciju nakon proživljavanja raka. Molim doktoricu Nedu Ferenčić-Vrban da vam ukratko predstavi projekt Heroic. Dobro večer svima. Hvala vam što ste se svi odazvali na ovaj naš poziv i obilježavanje Svjetskog dana borbe protiv raka ispred Hrvatske lige protiv raka, čiji smo članovi i međunarodne i Europske asocijacije Liga protiv raka. Što bih željela reći? Heroic projekt ovim povodom odlučio je uz brojne partnere i stručnjake napraviti odlučan iskorak u budućnosti bez raka vrata maternice i HPV-a kao što je to preporučila Svjetska zdravstvena organizacija. I moram reći da smo se mi primili ozbiljno posla i počeli sa kampanjom koja želi doći do svih onih kojima treba podići svijest, potaknuti ih na redovite ginekološke preglede, potaknuti roditelje da se odazovu pozivima na cijepljenje njihovih 14-godišnjaka, odnosno adolescenata i oni koji idu u 8. razred, djevojčica, dječaka i kojima je ponuđeno besplatno i preporučeno cijepljenje protiv humanog papiloma virusa, jer cijepljenje, edukacija cijepljenja i probir
Tri su alata koja imamo u rukama, zbog kojih danas niti jedna žena ne bi trebala oboljeti, a kamoli umrijeti od raka vrata maternice. Na krilima nedavno usvojenog nacionalnog strateškog okvira protiv raka uz poticanje na herojsku prevenciju, herojsku borbu protiv raka i uspješnu reintegraciju i rehabilitaciju nakon preživljavanja raka odlučili smo se da zadamo herojski udarac raku. Evo za početak toliko od mene, pa možemo sa našim uvaženim i cijenjenim panelistima dalje. I još jedno veliko hvala svima što su se odazvali, jer svojom stručnošću i svojim radom na području ove problematike mogu nas poučiti još mnogo čemu i mislim da svaki dan možemo naučiti nešto novo i mi koji se bavimo ovim područjem. Hvala. Hvala vam na ovom uvodnom izlaganju. Svjetska zdravstvena organizacija unatoč pandemiji i problematici vezanoj uz koronavirus donijela povijesnu prekretnicu u okviru globalne strategije za eliminaciju raka vrata maternice, naglašavajući da je ovo rak koji se može na vrijeme spriječiti kroz primarnu i sekundarnu prevenciju. U vremenima idealiziranja savršenih modela i mjera po medijima željeli smo staviti naglasak na savršenu mjeru za život, prevenciju i očuvanje života, jednom riječju preživljavanje. Odabrali smo malo provokativan naziv ovog policy meetupa 90-70-90, savršena mjera za život, jer je cilj povijesne globalne strategije WHO-a angažirati zdravstvene vlasti na cijepljenje 90% djevojaka do 15. godine cjepivom protiv HPV-a, potaknuti na probir raka vrata maternice među 70% žena te 90% žena s dijagnozom invazivnog raka maternice potaknuti na preventivno liječenje. Nadam se da je s nama sada primarius Katalinić Janković na liniji. Ja ju pozdravljam. Pa evo, ja vas lijepo pozdravljam. Uspjela sam nekako preko mobitela, eto. Drago nam je da ste se spojili. Drago nam je da ste se spojili. Evo, nadam se da ste čuli ovaj dio i ovaj početak, ali evo, već dugo ste tu s nama i vama uistinu ne treba uvodna riječ, je li tako? Evo odmah na početak, koliko su za Ministarstvo zdravstva važne globalne strategije Svjetske zdravstvene organizacije, a među njima i globalna strategija eliminacije raka vrata maternice koju je potpisalo gotovo 200 ministara zdravstva diljem svijeta? Pa ja ću odmah na početku reći da nam je to jako važno, s obzirom da je Hrvatska jedna od zemalja iz skupine zapravo visokog mortaliteta od raka. Sve aktivnosti na kojima se radi na poboljšanju bilo kakvih statistika imaju naravno podršku ministarstva. Pogotovo globalne strategije svjetske zdravstvene su uvijek jedan zamašnjak u provođenju programa, politika kojima se onda promiču zdraviji stilovi života, dostupnost kvalitetne zdravstvene skrbi. Tako da u izgradnji strategije konsultirani su i naši hrvatski eksperti. Čujete me vi? Halo? Čujem, sve je u redu. Ste s nama. Sve je to zapravo jasan putokaz kako ići prema brzoj eliminaciji ovih bolesti. Evo, ja sam danas jako sretna da smo na ovaj dan i dobili europski plan, gdje sam odmah išla gledati kakve su njihovi planovi, kakva je njihova strategija upravo što se tiče ubrzane eliminacije raka vrata maternice. Pa vjerojatno ste i vi vidjeli da u tom planu piše da se najmanje 90% djevojčica mora do 2030. vakcinirati, a isto tako povećati broj dječaka. A što se tiče raka dojke, vrata maternice i kolorektuma, da se poveća screening za 90% ili na 90% populacije do 2025. Zapravo, globalne strategije same po sebi su dobre. One na neki način razotkriju javnozdravstveni problem. Međutim, bez političke podrške, i bilo na lokalnoj ili na nacionalnoj razini, bez multisektorijalnog pristupa, cjelokupne podrške u kontekstu zdravstvene zaštite, učinkovite mobilizacije resursa, to može samo ostati dobra lista želja. I ja ću vam reći
da evo vidjela sam da se dragi kolega Venus tu, a on će me sigurno podržati jer dolazimo iz javnog zdravstva, da je zapravo prevencija nešto što je politička odluka. I na jednoj od sjednica Europskog parlamenta gdje sam bila, čula sam da je i predsjednica Europske komisije bila zgrožena koliko se mali postotak EU sredstava odvaja za prevenciju. A onda možete si misliti koliko je tu kod nas. Prema tome, evo, strategije su dobre, one moraju postojati, one nam daju uvid kako to rade drugi, možemo se nekim indikatorima uspoređivati, ali bez sveukupne podrške ne ide tako lako. Hrvatska ulaže u prevenciju značajno manje u odnosu na neke države. Ipak Ministarstvo zdravstva napravilo je iskorak u prevenciji raka vrata maternice i omogućilo nacionalni preventivni program i besplatno cijepljenje protiv HPV-a. Kako još dodatno povući da dobijemo najbolje rezultate, jer odaziv nije bio baš najbolji? Pa zapravo naš nacionalni program probira počeo je 2012. Svi znamo koji smo evo danas tu priključeni da je on 2016. privremeno zaustavljen, da se prišlo njegovoj reorganizaciji, ali vjerojatno će o tome više kolega Venus. Međutim, zbog tih organizacijskih i drugih teškoća rezultati nisu bili onakvi kako se očekivalo. Kako unaprijediti, kako postići bolje rezultate? Pa vrlo vjerojatno boljom organizacijom. Ja mislim uz dobru volju koja je onda postojala, da se nisu i da se ušlo onako malo, možda ću sad grubo zvučati, ali mislim da je tako ispalo, relativno nepripremljeno u svu dobru želju da se nešto postigne. Tako da evo, taj pilot projekt koji će sad ići ili organizacija unutar Svetog Roka, naše županije Virovitičke i Ministarstvo zdravstva i HZZ, da će dati bolje rezultate i da će onda korištenje HPV testa kao primarnog testa za probir evo u žena starijih od 30 godina dati bolje rezultate. COVID-19 je utjecao na odaziv učenika na besplatno cijepljenje u mnogim gradovima, pa tradicionalno odličan Zagreb pada. Uz sve to bilo je dosta upita o obveznom informativnom pristanku za COVID-19 cijepivo na koje je Ministarstvo zdravstva pisano demantiralo potrebu bilo kakvog pisanog informativnog pristanka za cijepljenje u nacionalnom programu. Unatoč tome, za cijepljenje protiv HPV-a se i dalje traži pisani informativni pristanak od roditelja. Može li Hrvatska ići u smjeru da se traži popis samo onih koji se ne žele cijepiti, a da se ukine obvezni informativni pristanak na to? Pa sigurno je to jedna od ideja na kojoj moramo raditi, naravno u suglasju sa pravnicima, jer ovog časa, ja ću vam samo reći jedan detalj koji je mene zapanjio, a to da su vam moji unuci školarci, da nitko od njih nema zajedničku sliku s razredom, jer da bi se djeca zajedno slikala moraju imati suglasnost svih roditelja i nažalost evo oni imaju pojedinačne svoje slike, ali nemaju sliku svoga razreda. Evo ovo je možda malo karikirano, ali u svakom slučaju je sigurno i dio problema koji se ovdje proteže. Tako da vi znate kako to u provedbenom programu ide, da liječnici školske medicine na početku školske godine održe jedan edukativni sastanak sa roditeljima djece 8. razreda, uruče im pozive za cijepljenje protiv HPV-a, a onim roditeljima koji se ne odazovu na taj sastanak, onda se uputi poziv na cijepljenje kad dođe do cijepljenja. Međutim, učenici, oni koji su dobili poziv, vrate se sa potpisom roditelja ili staratelja, naravno jer se radi o djeci mlađoj od 18 godina. Da li ćemo moći to izbjeći pa ići samo na one koje se, to nam moraju pravnici dati odgovor. Sigurno da bi procijepljenost bila bolja nego što je sad, sa jednim cjepivom 38% djevojčica, a 24% dječaka, odnosno sa jednom dozom 39, odnosno 37%. Danas sam isto tako slušala
na jednom webinaru koji je regionalni ured Svjetske zdravstvene održao i gdje vam je bio predstavnik Švedske, govorio upravo o ovim stvarima iz perspektive Švedske i procijepljenost njihove djece je iznad 80%. A pretpostavljam da nemaju nikakvih tih informativnih ili možda imaju, ali je njihova svijest i odgovornost roditelja na puno višoj razini. Tako da ono što nas čeka još je edukacija i rad da bi nam se taj broj povećao i da bi onda procijepljenost, upravo koja je u ovom akcijskom planu Europske unije zapisana, bila bolja. Primarijus Vera Katalinić-Janković, hvala vam što ste izdvojili vrijeme i bili s nama na ovom meetupu. Nadam se da ćete uspjeti ostati s nama i dalje. Ja pozdravljam profesora doktora Eduarda Vrdoljaka. Dobrodošli. Nadam se da se čujemo. Čujemo se. Tu sam, hvala. Svi možemo biti ponosni što je na saborskoj raspravi o nacionalnom strateškom okviru protiv raka, povijesno važnom dokumentu za naše onkološke heroje, naglašeno da zbog malignih bolesti u jednoj godini izgubimo grad veličine Metkovića, Virovitice ili Samobora, a u 10 godina grad veličine Splita. Nacionalni strateški okvir dobio je nepodjeljivu potporu klubova i zastupnika. Čestitamo na tome. No, koliko je važan ovaj dokument za žene koje mogu oboljeti ili imaju dijagnozu raka vrata maternice? Jednako važan kao i za sve druge oboljele žene i muškarce, stare i mlade, bogate i siromašne, jer je to jedini pravi, ispravni i pošteni i pravedni, kako god hoćete, put za rješavanje tog golemog problema raka u našem društvu. Stavljali smo taj problem pod tepih otkako je nas i nismo se bili u stanju sukobiti ili sučeljiti sa tim problemom. Trebalo nam je dosta vremena. Zadnja smo europska zemlja sa nacionalnom strategijom borbe protiv raka, ali možda je to i donekle komparativna prednost jer je po meni ponajbolja. Primarijus Katalinić-Janković je upravo spomenula današnje donošenje europskog plana. Naš plan je, moram iskreno reći, apsolutno konkurentan ili kompatibilan evropskom planu. Usudio bi se reći jednako dobar, ako ne bolji, opsežniji, obimniji, sa ekonomskom evaluacijom mjera i čitajući evropski plan prije samog izdavanja ili svečane promocije, mogu iskreno reći da sam našao neke naše rečenice u njemu i ponosan sam što imamo tako dobar plan koji može riješiti mnogo čega. Jesu li nam potrebni herojski administrativni potezi, jer neki gradovi imaju procijepljenost protiv HPV ispod 5%, pogotovo u Dalmaciji, gdje imaju dosta onako odvojan stav prema cijepljenju. Kako jednostavnim rječnikom vratiti povjerenje roditelja u cjepivo koje preko desetljeća pomaže Švedskoj ili Austriji da eliminira rak vrata maternice do 2030? Da, slušao sam dosadašnju raspravu i malo prije je Vera spomenula edukaciju. Ja ne mogu vjerovati da smo tako hazarderski nastrojeni i da roditelji ne žele toliko pomoći svojoj djeci da sa tako učinkovitim pristupom i primarnom prevencijom spriječu nastanak sutra tako značajne bolesti. Ne bi se ja koncentrirao samo, ako mi dopustite, na rak vrata maternice, nego područja uho, grla i nosa, gdje je danas signifikantan postotak mladih osoba koji dobijaju te tumore dobijaju radi HPV infekcije. Na neki način sam žalostan da Split i Splitsko-dalmatinska županija predvode u tom, nazovimo tom, negativnom smislu sa niskim brojkama. Nadam se da ćemo kroz implementaciju plana, kroz implementaciju mjera, da ćemo primjerice, jedan od indikatora učinkovitosti će biti koliko liječnik školske medicine, epidemiolog iz nekog kraja ili liječnik opće medicine ima svojih osoba procijepljenih.
koliko se njegovih osiguranica javilo na ranu detekciju raka vrata maternice. Ili, ponavljam, liječnik školske medicine, jedan od indikatora njegove učinkovitosti će biti procijepljenost curica i dečki za HPV. Za mene mi ne smijemo stati dokle ne dosegnemo ove brojke od 90%. Mislim da trebamo razotkriti slabe točke našeg organizacije ili bolje rečeno pristupa u tako nečemu, te kroz publikacije, takmičenje ili bonus i malus sustav, to znači da nagradimo dobre, a potencijalno izložimo loše, dovedemo do toga da budemo prvaci. Pa jedna od parola koju u zadnje vrijeme koristim, na engleskom zvuči bolje, from zero to hero, u slobodnom hrvatskom prevodu bi bila od najgorih do najboljih kroz potpunu implementaciju našeg nacionalnog strateškog okvira protiv raka. 2 poglavlja u strateškom okviru protiv raka posvećena su mentalnom zdravlju, rehabilitaciji i reintegraciji onkoloških bolesnika, što evo i Heroic projekt podupire kroz konkretnu platformu, čiji ste vi iznimni važan dionik. Koliko je važan survivorship danas i mentalno zdravlje, posebice u doba COVID-a. I zašto su ovakve inicijative vrijedne, pogotovo kad imaju digitalni nacionalni doseg do onih 170.000 onkoloških heroja? Ako je to pitanje opet meni postavljeno, plan pokušava zbrinuti potrebe onkoloških bolesnika od primarne prevencije i sprječavanja nastanka raka do reintegracije izliječenih u društvo. Pa je recimo pitanje da li će bolesnik koji je prebolio rak moći ili neće moći dobiti kredit, ne znam, posao, koliko će kvalitetno biti resocijaliziran u društvu i koliko će društvo biti dovoljno mudro iskoristiti njegova iskustva i znanja i njegov život za dobrobit cijele zajednice. Posebnu smo pažnju posvetili tome aspektu i vjerujemo da je to ključan aspekt za uspjeh svega. Mi ne želimo stvoriti trajno bolesne ljude. Pa danas je primjerice rak u dječjoj dobi izlječiv 85%. Ako vi tu djecu kontinuirano kroz njihov sljedeći, budući život budete smatrali bolesnim ljudima, pa nemamo neku korist od njihovog izlječenja. Prema tome, oni moraju biti zdravi pojedinci koji će biti optimalno sa svojim potrebama integrirani u društvo. Pa jedna žena izliječena od raka vrata maternice, a one su često mlađe osobe, treba svjedočiti to izlječenje, treba nas veseliti svojom pojavom na poslu, a opet s druge strane trebamo znati njene limite, te osigurati, ponavljam, optimalnu integraciju takvih ljudi u naše, nazovimo to, prijemčivo društvo, društvo koje će razumjeti njihove potrebe, a s druge strane njih na neki način poticati, te naše zdrave svjedoke suvremene sposobnosti suvremene onkologije, da ne budu u duši bolesni ili u srcu bolesni, nego da nas svakodnevno svjedoče koliko je vrijedan svaki trenutak našeg života. Profesore, za kraj, koliko je važan taj pozitivan stav oboljelog, koliko on utječe, možemo li tako reći, na izlječenje? Pa iskreno rečeno ne znam, ali vjerujem da je ekstremno važan i stav bolesnika i stav liječnika i stav zdravstvenog sustava i obitelji. Ima jedna stara teorija o raku, seed and soil, da je jednako važno i sjeme, sam rak, ali isto tako i organizam u kojem on raste. Tako i u ovom slučaju bi ja tu teoriju proširio i na društvo, tako da u tom jednom prijemčivom, zdravom, nasmijanom i kvalitetnom društvu koje razumije potrebe pojedinca, bit će i više izliječenih. Naša točka sada trenutno je taka da imamo ponajgore ishode u liječenju raka u EU i ponavljam, kroz sve mjere plana, a njih je 284, kroz njihovu punu implementaciju, a treba nam 200 milijuna eura kroz sljedećih 10 godina
za implementirati. Sad se trudimo iz europskih sredstava prikupiti što je moguće više sredstava za implementaciju plana, možda 100 do 150 milijuna. Uvjeren sam da ćemo spasiti, pazite sada ovo, po našim proračunima 110.000 godina ljudskih života, a u konačnici otprilike 5.000 života na godinu. To je više od Domovinskog rata. Dakle, ovo je u biti sada Domovinski rat. Ovo je patriotizam i ovo je način na koji se zapravo treba boriti za dobrobit našega društva. Profesore, hvala vam za kraj na ovim riječima koje uistinu puno govore. Nadamo se da će ova borba i kroz ovakve meetupove učiniti svoje. Hvala vam što ste bili dionik našeg. Hvala vama. Pozdravljam primarijus Tatjanu Nemet-Blažić. Dobrodošli. Čujete li? Čujemo se? Dobro večer i lijepi pozdrav svima. Dobra večer. Dolazite iz Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo i važan ste dio Heroik integriranog stručnog tima. Kao koordinatorica nacionalnog programa ranog otkrivanja raka vrata maternice, Heroik prenosi vašu odličnu kreativnu kampanju Neću rak, reci raku pa. Možete li reći nešto konkretnije o provođenju ovog programa? Mi smo u aktivnostima nacionalnog preventivnog programa ranog otkrivanja raka vrata maternice, s obzirom da je trenutno su obustavljene neke aktivnosti organiziranog pozivanja žena, kao što je i primarijus Vera Katalinić-Janković spomenula, zbog rada na poboljšanju infrastrukturnih elemenata i programskog rješenja za praćenje i evaluaciju programa, se okrenuli aktivnostima koje možemo sada provoditi i koje možemo pojačati, a riječ je o usmjeravanju na edukaciju i informiranje. Evo, danas smo isto čuli da je to jedan od vrlo važnih elemenata prevencije, jedan prvi korak u brizi za svoje zdravlje, a osim toga pandemija COVID-19 koja je započela prije oko godinu dana je neke započete aktivnosti usporila ili zaustavila, pa smo tako ovo planiranje pilot projekta u jednoj županiji, u Virovitičko-podravskoj županiji, koji je trebao dati rezultate provođenja reorganiziranog nacionalnog programa u koji bi uključivao korištenje primarnog testa, HPV testa za primarni probir i onda na temelju tih rezultata napraviti jedan nacionalni program na provedbi na nacionalnoj razini. Morali smo malo zaustaviti, pa smo onda išli izraditi online web stranicu na kojoj smo objedinili sve informacije i bitne informacije o primarnoj, sekundarnoj i tercijarnoj prevenciji raka vrata maternice, uključujući i prevenciju infekcije HPV-om koja je glavni uzročnik raka vrata maternice. Za ovu jednu edukativnu platformu smo, kao i za ovaj nacionalni program, osmislili slogan Neću rak, a upravo zato što smo mogli upotrijebiti ovaj jedan odlučan slogan kojima zapravo svatko može reći da neće rak ili svom nekom dragom, bliskom majci, prijateljici, sebi, sama žena sebi može reći ili kćeri, dakle svatko može upotrijebiti, a upravo zato što je ovo sjelo jedno od najpreventabilnijih sjela raka. Čuli smo da postoje metode prevencije i to primarne prevencije, a to je cijepljenje, te sekundarne prevencije, odnosno postupci u medicini gdje se on može vrlo rano otkriti u najranijim fazama razvoja i kada je liječenje najuspješnije, gotovo 100%. Dakle, gotovo svaki slučaj raka se može spriječiti odgovornim brigom za svoje zdravlje i korištenjem kombiniranih metoda prevencije, dakle cijepljenjem i ranim ginekološkim pregledima. Stoga možemo reći raku odnosno da jednostavno bude što dalje od nas, a to je i u okviru ciljeva ove globalne strategije Svjetske zdravstvene organizacije i europskog plana koji ima za cilj ubrzanje aktivnosti za eliminaciju, dakle za potpuno uklanjanje novo oboljelih i umrlih i od ovog sjela raka. Na toj stranici inovativnoj postoje osim informacija i interaktivni sadržaji,
gdje se mogu naći interaktivna karta poput popisa informacija o ginekološkim ordinacijama u županijama, a i pripremamo inovativan, edukativni online platformu za e-edukaciju ili e-učenje na kojem ćemo prikazivati različite teme iz područja ženskog zdravlja koje će pripremati ginekolozi, a također ima jedan obrazac gdje mogu zainteresirani korisnici postaviti pitanje na koje će odgovarati stručnjaci. Imate odličnu suradnju s mladim studentima medicine s kojima ste napravili iskorak u promicanju catch-upa za cijepljenje mladih do 25 godina, te u povratne informacije i interes srednjoškolaca i mladih do 25 godina. Je li u duhu struke nacionalne strateških okvira protiv raka i svih ostalih epidemioloških preventivnih strategija napokon moguće u program uvrstiti besplatno cijepljenje u catch-upu populaciji za zainteresirane djevojke i mladiće koji se nisu cijepili u 8. razredu? Pa mi smo uz ovo cijepljenje protiv HPV-a koje je uvršteno u nacionalni program cijepljenja, znači rutinsko cijepljenje određene dobi učenika i učenica, što je odabrano za Hrvatsku u dobi od 14 ili 15 godina, dakle u 8. razredu osnovne škole, odlučili već u nekoliko navrata do sada, u posljednjih nekoliko godina, ponuditi besplatno i preporučeno cijepljenje ako netko to želi i za starije skupine i dakle proširiti ovaj obuhvat procijepljivanjem i za učenike i za 8. razreda osnovne škole, to su bili svi srednjoškolci i mladi do 25 godina. Prva jedna takva akcija ponude je bila 2016. godine, a prema raspoloživosti cjepiva, a posljednje 2 godine, 2019. i 2020. se nastavila ova jedna mogućnost da osobe koje se nisu iz raznih razloga cijepili ili su propustili cijepljenje mogu to učiniti u okviru ovoga dopunskog cijepljenja za mlade do 25 godina. Interes je velik, studenti pogotovo su zainteresirani i pitaju čak proaktivno i traže mogućnosti kako bi se to moglo ostvariti i onda smo stoga jednu tu inicijativu pretvorili u mogućnost da se i kroz nacionalni program omogući cijepljenje starim dobnim skupinama. Međutim, za osobe iznad 25 godina ne postoje medicinski dokazi jasni i jednoznačni da bi ono bilo učinkovito kada bi se primjenjivalo rutinski, dakle na sve mlade osobe starije od 26 godina, a to je razlog zato što je infekcija HPV-om vrlo proširena u populaciji i procjene su da je više od 70 i čak neki kažu više od 80% populacije spolno aktivne u jednom trenutku svog života bilo u kontaktu sa nekim od tipova HPV-a, pa onda s obzirom na tu proširenost i prokuženost u populaciji ne bi bilo dovoljno učinka na ovoj javnozdravstvenoj razini da bi se rutinski procjepljivali svi stariji od 26 godina, nego je individualan pristup ovdje potreban. Ako je netko u većem riziku, može se i da primjerice do 45 godina cijepiti, ali to se onda radi prema individualnom pristupu, je li neko u većem riziku i nije onda u sklopu nacionalnog programa besplatno, već uz plaćanje. Ali ovu akciju za mlade do 25 godina kada se vidjelo da je i dalje učinkovito, iako je najbolje cijepljenje za mlade u ranijoj dobi jer je imunološki odgovor onda bolji, a i prije spolne aktivnosti da se ne dogodi da je već netko bio u kontaktu, smo produžili i ove godine, tako da je u 2021. godini će biti moguće prema raspoloživosti cjepiva da se i srednjoškolci i mladi do 25 godina cijepe. Hvala vam na ovoj kreativnoj kampanji i kreativnom nazivu kampanje. Naravno, u nekim drugim prigodama razgovarat ćemo, nadamo se, o nekim novim projektima. Hvala vam što ste bili gošća ovog meetupa. Hvala vama. A sada odlazimo u Brisel. Nadam se da na liniji imamo zastupnika u Europskom parlamentu, profesora doktora Tomislava Sokola. Čujemo li se? Dobar dan, ja vas čujem, ali imao sam problema s poveznicom. Ne znam, čujete li vi mene?
Čujem. Drago mi je da ste s nama. Prije svega čestitke na stalnom angažmanu u evropskim politikama u borbi protiv raka te vašoj stalnoj podršci u projektu Heroj. Nadamo se da će Hrvatska liga protiv raka u vama imati partnera koji su mogli predstaviti odlične rezultate koje je Heroj napravio i u Europskom parlamentu s naglaskom na liderske inicijative poput prvog screening programa raka pluća u svijetu i Gender Natural cijepiva protiv HPV-a među prvima u Europi. Možete li nam prenijeti kako aktivno sudjelujete u kreiranju europskih politika protiv raka s naglaskom na prevenciju raka cijepljenjem screeninga i koncepta survivorship? Hvala vam lijepa, srdačan pozdrav svima, drago mi je, zahvaljujem što ste me pozvali. Da, doista se mnogo toga događa ovdje u Briselu, a jučer je zapravo bio povijesni dan jer sigurno znate da je predstavljen Europski plan borbe protiv raka i to je na neki način kruna svega onoga što smo mi radili, pogotovo iz Europske pučke stranke otkad je počeo ovaj mandat Europskog parlamenta. Ja bih samo podsjetio da smo u predizbornoj kampanji 2019. za europske izbore upravo je na razini cijele Europske unije jedan od glavnih aduta, jedna od glavnih tema naše političke opcije bila upravo donošenje Europskog plana borbe protiv raka i stavljanje borbe protiv raka odnosno određivanje toga kao primarnog cilja, jednog od najvažnijih ciljeva upravo politike Europske unije. I to je bila velika promjena u odnosu na sve što se govorilo prije, jer kao što isto tako sigurno znate, primarne nadležnosti Europske unije su u području gospodarstva, slobode kretanja roba, ljudi, usluga i tako dalje, dok je zdravstvo primarna nadležnost država članica. I tu Europska unija ima ograničene mogućnosti djelovanja. I u principu može samo nadopunjavati i potpomagati djelovanje država članica, ali ne može zakonodavstvom ujednačavati recimo izvore financiranja, pravo na zdravstvenu zaštitu, određivati, definirati mrežu zdravstvenih ustanova, uvjete za obavljanje liječničke djelatnosti i tako dalje. Dakle, sve te ključne zapravo stvari su nadležnosti država članica, zbog toga se zdravstvo nije percipiralo kao nešto čime se Europska unija previše bavi do sada. Mi smo uspjeli to promijeniti i upravo kao rezultat to je naše predizborne kampanje i tog fokusa na zdravstvo i borbu protiv raka je osnovani poseban odbor za borbu protiv raka u Europskom parlamentu. I to je bio veliki politički uspjeh, nisu svi to blagonaklono gledali, nisu svi htjeli priznati na to, ali smo uspjeli tu stvar zapravo politički izgurati i ja sam postao jedan od članova tog posebnog odbora za borbu protiv raka i napravili smo, mislim, jako puno. Znači, već smo održali niz saslušanja na različite teme, od prevencije, ranog otkrivanja, ujednačavanja pristupa zdravstvenoj zaštiti, što je jedan od velikih problema u Europskoj uniji. Dakle, prema nekim istraživanjima 30% su veće šanse da će se otkriti rak dovoljno rano da se može liječiti ako živite na zapadu Europe nego ako živite u istočnom dijelu Europe. A i same šanse za izlječenje od raka jednom kad je dijagnosticiran su veće na zapadu nego na istoku. I tako je svugdje, dakle tu nije Hrvatska izuzetak, tako da će ta granica istok-zapad zapravo doista i postoji. Tako da je jedan od ciljeva upravo posebnog odbora za borbu protiv raka upravo to, ujednačavanje pristupa zdravstvenoj zaštiti, ujednačavanje šansi, tako da nemamo u EU građane prvog i drugog reda. Ja sam tu išao sa nizom inicijativa koje mislim da su korisne za nas, od povećanja financiranja za zdravstvo, i tu mogu reći da smo postigli veliki uspjeh kad smo uspjeli zdravstvo Europske unije povećati za 12 puta. Dakle, on je u prošlom 7-godišnjem razdoblju, proračunskom razdoblju bio 450 milijuna eura, a sad smo uspjeli ispregovarati da on bude 5,1 milijardu eura. Što još uvijek nije dovoljno, naravno, ali još uvijek puno više nego što je bilo prije. I to pokazuje da je doista borba protiv raka i općenito zdravstvo postalo jedna od glavnih tema u Europskoj uniji, ne samo zbog korone, nego i šire od toga. Također smo uspjeli postići da borba je jedan od 5 primarnih misija idućeg programa za istraživanje i razvoj teškog oko 100 milijardi eura Europske unije, Horizon, odnosno Obzor. Dakle, to znači da će kad gledamo europsko financiranje za vrhunska znanstvena istraživanja, kolaborativne znanstvene projekte i tako dalje, da će upravo istraživanje vezano uz borbu protiv raka predstavljati jedan od prioriteta. I to je isto tako velika pobjeda nas u Europskom parlamentu.
I naravno još bih spomenuo financiranje iz kohezijske politike koje je vrlo važno. Naime, kohezijska politika, dakle ovi europski fondovi o kojima se često govori, su bili primarni izvor financiranja za zdravstvenu infrastrukturu, ali u zdravstvenu radnu snagu od specijalizacija pa nadalje kroz Europski socijalni fond u prethodnom 7-godišnjem razdoblju. Dakle, najveći izvor financiranja iz europskog proračuna. I uspjeli smo se isto tako izboriti da i to financiranje ostane na visokoj razini, ali tu sada naravno ovisi prvenstveno državama članicama kako će odrediti svoje prioritete, u što će se financirati, što neće. Ja mogu reći da smo 2013. recimo nismo možda baš najbolje programirali jer smo tada na početku prethodnog 7-godišnjeg proračunskog razdoblja smo propustili priliku predvidjeti više sredstava za ulaganje u zdravstvenu infrastrukturu i da se to 2013. bolje napravilo, vjerojatno bi već imali dovršenu nacionalnu dječju bolnicu, a ne bi sve bili u situaciji u kojoj smo sad. Dakle, sada imamo priliku te neke greške iz prošlosti ispraviti. Dakle, to je bilo otprilike što se tiče mog rada u parlamentu. Također još dvije važne inicijative za koje ja guram dosta. Jedna je zajednička javna nabava skupih lijekova. Dakle, po sličnom modelu kao što je sad sa cjepivima, naravno sad postoje određeni problemi, ali mislim da upravo za države članice kao što je Hrvatska koje nemaju dovoljno resurse i koje nemaju dovoljno dobru pregovaračku poziciju s farmaceutskim kompanijama kad kupuju skupe lijekove, a posebno za rijetke tipove raka, pogotovo pedijatrijsku onkologiju, da je to onda, da je ta zajednička europska nabava nešto što stvarno može smanjiti cijene i omogućiti nam da doista pod puno boljim uvjetima dobijemo te lijekove. I također pravo na zaborav, to je isto jedna, mislim, dosta važna inicijativa, a to je pravo da se nakon što prođe određeni rok, nakon što ste preboljeli rak, znači recimo 10 godina, da se više vaši podaci ne smiju tražiti od strane osiguravajućih društava kad sklapate ugovore o osiguranju, jer je vrlo čest slučaj da osobe koje su preboljele rak onda kod sklapanja tih ugovora moraju plaćati veću premiju od onih koji nisu, jer se smatraju većim rizikom. Dakle, radimo na tome da se na europskoj razini zabrani nakon određenog vremena, vjerojatno 10 godina traženje takvih informacija. Dakle, to je što se tiče mog rada, samo bih sad rekao 2 rečenice doslovno o Europskom planu borbe protiv raka koje je komisija jučer predstavila. Dakle, ono što je važno kod ovog plana je da naglasak je doista stavljen ne samo na liječenje, što je obično prioritet, nego doista ono što je izuzetno važno, pogotovo u kontekstu ove konferencije, a to je prevencija. Dakle, prevencija, rano otkrivanje i znači jedan holistički pristup koji će obuhvatiti sve, a ne samo liječenje. I tu je predviđeno da se jako velika sredstva iz tog programa EU za zdravlje upravo ulože u prevenciju. I mislim da je to jako velika šansa i da je to upravo ono što je važno u kontekstu rakova koji se u velikoj mjeri mogu doista prevenirati, a takav je slučaj ovo o čemu govorimo danas. Ja bih samo tu istaknuo da što se tiče konkretno cijepljenja na HPV, dakle da je definirano kao cilj Europske unije da do 2030. 90% djevojčica do 15 godina budu cijepljene i da će se u to uložiti velika sredstva Europske unije. Dakle, to je vrlo konkretno, to je nešto što je, dakle, vrlo konkretna stvar i vrlo konkretan cilj koji je Europska komisija tu postavila i tu će se uložiti velika sredstva iz programa EU za zdravlje da se to postigne. Tako da ćemo u idućem razdoblju upravo za cijepljenje na HPV imati jako velika sredstva na raspolaganju, a onda naravno će biti na državi da organizira to na pravi način kako bi se to moglo provesti naravno u što bržem roku, kako bi doista što više ljudi iz ciljane skupine moglo biti što prije cijepljeno i na taj način kako bismo doista mogli jako doprinijeti prevenciji. Mislim da je to jedna stvar koja je od jako velikog značaja. I ono što bih samo još istaknuo da ima mnogo drugih stvari koje su planom predviđene, od ulaganja u zdravstvenu infrastrukturu, financiranje centara izvrsnosti, što je isto inicijativa na kojoj radim, širenje europskih referentnih mreža koje postoje za razmjenu informacije između različitih država i zdravstvenih ustanova. Dakle, jako puno toga je predviđeno i predviđen je ukupni proračun samo za mjere koje se neposredno tiču provedbe plana od 4 milijarde eura iz europskog proračuna u idućem 7-godišnjem razdoblju. Tako da je to jedan jako dobar početak i tu Europska unija doista može pomoći državama članicama kroz razne aktivnosti, među ostalog i kroz financiranje kampanja cijepljenja, prevencije i ranog otkrivanja, da incidencija raka bude puno manja i da se doista i smrtnost od raka smanji sa današnjim brojki koje su ogromne.
jer prema podacima koje mi imamo oko 40% slučajeva raka se mogu spriječiti. Dakle, 40% slučajeva doista ovise o životnim navikama, o tome je li netko cijepljen na HPV recimo i tako dalje i tu postoji ogroman prostor za napredak, ogroman postotak za smanjenje incidencije i smrtnosti i mislim da će to Europska unija doista i sve ove aktivnosti o kojima sam govorio doista pomoći da situacija u idućih nekoliko godina bude puno bolja. I evo, to je bilo toliko od mene. Evo, hvala vam još jednom što ste mi dopustili da nešto kažem o tome što se radi na razini Europske unije, ali mislim da je doista relevantno. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu i ovim informacijama. Želim vam puno rada, puno uspjeha u radu u Europskom parlamentu. Hvala vam što ste bili gost našeg virtualnog meetupa. Hvala vam još jednom. A sad iz Brisela dolazimo u Zagreb, vraćamo se u Zagreb. S nama bi trebao biti profesor dr. Damir Eljuga. Čujemo li se, profesore, ponovno? I svim sudionicima. Profesore, čujemo li se? Čujemo se, ja vas čujem, jako dobro. Bravo, odlično. Evo, ponovno smo s vama. Često ističete da od raka vrata maternice ne bi trebalo umrijeti niti jedna žena, budući da imamo dva jaka oruđa u rukama, a to su dijagnostika papa testom i cijepivo protiv HPV-a. Jeste li zadovoljni dosadašnjim postignućima? Kako biti još učinkovitiji? Pa naravno uvijek možemo biti bolji nego što jesmo i naravno i ovaj heroj konferencija koju imamo ima za cilj da polučimo određene rezultate u promišljanju kako biti bolji i učinkovitiji. Ono što ja držim, naravno, lako je reći da je to sjelo koje je moguće lagano otkriti, da lagano, ali osnovni problem treba žena doći primjerice na ginekološki pregled, mi je trebamo dobiti da ona bude pregledana kod ginekologa, kod svog primarnog ginekologa. Naravno, svi znademo što je cijepivo protiv humanog papiloma virusa, ali jednostavno je reći, ali moramo dobiti osmaši i osmašice, ovo bi moglo jako dugo govoriti, ali naravno vrijeme pomalo curi. Jesam li zadovoljan? Svakako da sam zadovoljniji jer sam ja u ginekološkoj onkologiji jako dugo i svakako je sada situacija puno bolja. Samo kratko, kada smo 2008. krenuli sa nacionalnim danom borbe protiv raka, odnosno danom mimoza, tada sam govorio da je blizu 400 žena svake godine oboli od raka vrata maternice, a jedna, dakle skoro 360 svaki dan jedna umre, dakle od invazivnog raka vrata maternice, a kad se tome zbroji i broj oni koje su imale one takozvane neinvazivna sjela, odnosno premaligne lezije, kako se to kaže, vrata maternice, da je to jako veliki broj. Ono što bi ja poručio i što je moja želja, sluša me kolegica Nemet i kolegica Capaku će prenijeti, a i kolegici Janković, dakle što je nužno? Napraviti nacionalni program ranog otkrivanja raka vrata maternice koji će obuhvatiti upravo, jasno, edukacija, bez nje neće biti ništa, ali taj nacionalni program treba definirati što je činiti. Evo, stjecajem okolnosti, ja sam bio jedan od članova u onom timu nacionalnog programa svojedobno prije kad je bio glavni papa test, kada smo rekli od 25. do 64. godine treba jedanput u 3 godine napraviti papa test i kad bi se to dogodilo bilo bi super. Negdje kad se zbroji, mislim da je 2012. krenuo, dakle postotak tih žena koje su došle u sklopu nacionalnog programa i broj žena iz oportunističkog tog pula, negdje ih je bilo 55-60%. To je nedovoljno. Treba biti odaziv barem 60%, odnosno 80%, sorry. To je ono što kažem, 80% mora biti odaziv. Ali sada, kao što znademo, da nema raka vrata maternice bez infekcije humanim papiloma virusom, u ovom nacionalnom programu će što biti? Glavna stvar PCR genotipizacija HPV-a. Ali što još trebaju onda imati ginekolozi? Na terenu oni moraju imati registar tih cijepljenih djevojaka, odnosno žena protiv tog humanog papiloma virusa. I onda će sigurno strategija pozivanja tih žena koje su cijepljene biti malo drugačija. Mislim da sam dovoljno jasan. Jasni ste, evo u početku ste spomenuli nacionalni dan protiv raka vrata maternice. Možemo li biti sad malo konkretniji? Što on znači oboljelima, onima koji su se izliječili i liječnicima koji s njima svakodnevno se bore za život? Dakle, ponovite, oprostite, malo vas nisam čuo zadnju.
Kažem, možete li nam nešto reći o nacionalnom danu protiv raka vrata maternice? To je dan kojeg je Sabor proglasio. Da, kako da pače. Dakle, odmah po početku tog prvog dana mimoza koji smo imali 2008. negdje 2009. smo u ime Lige sam potpisao pismo tada predsjedniku Hrvatskog sabora gospodinu Luki Bebiću da bi bilo dobro da to bude nacionalni dan borbe protiv raka vrata maternice. Zašto je to važno? Jer onda imamo podršku našeg Sabora, imamo onda podršku i vlade, podršku Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, svih praktički nacionalnih i regionalnih zavoda za javno zdravstvo, što je jako važno i u tom pogledu ta podrška je svakako jako važna. Evo, što drugo reći. Profesore, kakav je vaš dojam o projektu Heroik iz perspektive stručnjaka za ginekološku onkologiju koji je razgovarao s mnogo pacijenata u životu? Pa svakodnevno i danas razgovaram sa svojim pacijentima. Ono što me raduje u ovom projektu Heroik je sljedeće. Vrlo jasno. Držim, i to sad ponavljam i naglašavam, imati jedan dan, jednu kampanju, bez obzira kako se ona zvala, da li dan narcisa ili dan mimoza ili 12 minuta kretanja protiv raka, gdje promoviramo Europski kodeks 12 pravila prevencije raka vrata maternice kojeg ćemo, evo, planiramo imati negdje u 5. mjesecu uoči Europskog tjedna borbe protiv raka, je nedostatan taj, dakle, jedan dan. Jer danas mladi žive vrlo dinamično, kao što ja vidim u tramvaju, svi gledaju mobitele, vole kratke poruke, SMS se zna što je, da je to kratka poruka, ne vole čitati debele knjižice i tako dalje. Prema tome su me pohvalile mnoge mlade žene, dakle mlađakne, da je ovo dobro, posebice toga što dobivaju informacije od stručnjaka na ovim društvenim mrežama. Tako da sam ja bio zapravo zamoljen od moje mlađe kćerke da moram biti na Facebooku, pa sam ja na Facebooku zadnjih 3-4 mjeseca, evo da se malo pohvalim. Pa ih ja pratim i upravo znam njihova na jedan način psihološka promišljanja kako reagiraju na ove poruke koje mi šaljemo. U svakom pogledu mislim da je ova kampanja jako dobra i što je dobro još, ono što sam shvatio, u početku sam razmišljao taj karate, ti pokreti, kato, jedan, drugi, disanje i tako dalje, koliko će to biti učinkovito, korisno. Da sam malo pohvalim, dok sam studirao medicinu sam malo trenirao i ja karate, tako da mi je drago da je taj karate program uključen i uistinu sam dobio nekoliko dopisa i pisama i telefonskih poziva da su žene koje su, ajmo reći, u fazi, nekoliko njih primjerice u fazi liječenja zloćudnih bolesti, pred ekranom su dakle oponašali one savjete kako se kretati, kako pravilan stav napraviti, kako disati pravilno uz one stručnjake, odnosno naše karatiste iz karate kluba Hercegovina Zagreb. Tako da im evo od srca zahvaljujem da su oni pridružili i da nam daju podršku ovom našemu programu, odnosno projektu Heroik. Profesore, evo, hvala vam na ovom izlaganju. Ja se nadam da je pred vama i pred nama još puno ovakvih i sličnih projekata i hvala vam što razmišljate o mladim ljudima koji moraju biti... Evo, hvala svima koji ste ovdje, vjerujem da me čujete i vidite, ali bi posebice zahvalio mom kolegi i prijatelju, profesoru Eduardu Vrdoljaku, koji je jedan korifej, koji je jedan borac u pravom smislu riječi, pravi heroj, koji je praktički bio glavni autor ovog nacionalnog strateškog okvira protiv raka. I evo, koristim prigodu da mu u ime Hrvatske lige protiv raka i u svoje osobno ime čestitam, jer je, iskreno ću reći, najzaslužniji da se je ovaj projekt napisao, koji je mogao biti poslije, gdje naravno sa svojim suradnicima, biti poslije usvojen u Vladi Republike Hrvatske, a potom i u našem Saboru u 12. mjesecu prošle godine. Hvala. Hvala, profesor. Ili me čuo, Edo? Jesam, velika ti hvala na pozivu i na lijepim riječima. Eto, Edo moj, živio ti meni, prijatelju. Bog. Evo ga. Ja se nadam da čujemo primarijusa Miroslava Menusa. Dobrodošli. Dobrodošli. Ja vas čujem, nadam se vi mene.
Čujem vas. Drago mi je da ste se priključili ovoj inicijativi i ovom meetupu. Možete li nam prenijeti više informacija o epidemiji raka maternice u Hrvatskoj naspram jedne Švedske ili Australije? Što možemo naučiti o prevenciji raka vrata maternice od država koje najavljuju eliminaciju ovog raka do 2030. Što oni imaju, a mi nemamo? Što oni rade, a mi još to ne radimo i možemo li? Da, ja sam dobio najteže pitanje. Evo, lijepi pozdrav svima, zahvaljujem se organizatoru koji su me pozvali da se priključim, to sam s veseljem prihvatio i ono što je i primarius Vera Katalinić-Janković u početku rekla i spomenula, osjećam potrebu malo šire, koliko mi dopustite, neću biti predug, posebno kad netko spomene jednu Švedsku, Norvešku i slično, a često puta u svojim javnim izlaganjima, pa evo i putem kongresa koji budu u organizaciji udruge poslodavaca u zdravstvu, jer moramo spomenuti i financiranje. Drago mi je što je također naš eurozastupnik, gospodin Sokol, više puta izrekao za mene vrlo ključnu riječ, a to je prevencija ili preventiva, koja je nažalost u Republici Hrvatskoj svedena na niske grane. Dakle, kad govorimo o epidemiologiji, već smo svi to spomenuli, humani papilom virus je ključan u cijeloj priči i naravno ako nema humanog papiloma virusa, onda nema ni karcinoma vrata maternice, to je svima jasno. Ono što imamo određeni problem, a to je problem što ljudi ne razumiju, povezuju sa nekim drugim situacijama i bolestima, a za koje također provodimo cijepljenje, pa smatraju potpuno krivo, naravno, ako su protiv neke bolesti procijepljeni, da su onda od nje zaštićeni pa se mogu slobodno, neodgovorno ponašati, a to onda povezuju naravno potpuno krivo i sa ovim slučajem, jer znamo da naravno jedno promiskuitetno ponašanje, rano stupanje u spolne odnose i sve ono slično, što svako za svoje dijete kao roditelj od toga zazire. Kad ste me pitali u usporedbi sa recimo jednom Švedskom i slično, mogu spomenuti ono što često puta ističemo, dakle usporedba putem takozvanog europskog indeksa zdravstva ili zdravlja, gdje prema pojedinim parametrima dakle se boduju zemlje i nažalost kroz 3 godine, ja sam imao zadnje podatke za 2015, 16 i 17, gdje je došlo do pada na ljestvici sa 16. na 26. mjesto kad govorimo o Republici Hrvatskoj, a jedno od mjerila koje se mjeri i boduje je i ulaganje u prevenciju. Pa onda upravo kad vidimo koje su to zemlje koje najviše ulažu u prevenciju i koje najviše izdvajaju za prevenciju, to su onda upravo ta nekakva Švedska, Norveška, Velika Britanija i slično. Mi smo imali također i nacionalnu strategiju razvoja zdravstva od 2012. do 2020. jer ona je donešena u rujnu 2012. To je sad već daleka prošlost, gdje je u točki 5 pod nazivom razmjerno slabi pokazatelji zdravstva tad još rečeno da je posebno zabrinjavajuće stanje u Republici Hrvatskoj vezano uz zdravstveno ponašanje stanovništva i rizične čimbenike poput pušenja, pretilosti, pretjerane konzumacije alkohola, dakle svega onoga što znamo da mogu biti rizični čimbenici i jesu za neke druge bolesti. I jednako kao što je naglašeno već tad da ne postoji kultura preuzimanja osobne odgovornosti za vlastito zdravlje, odnosno odgovorno korištenja zdravstvene zaštite. I kad u taj kontekst stavimo postotak izdvajanja za prevenciju, dakle od ukupnog zdravstvenog kolača, to su nažalost samo mrvice. Sve to skupa rezultira generalno jednim lošim stavom prema prevenciji, a cijepljenje je definitivno prevencija i to vrlo kvalitetna i značajna i onda evo imamo taj rezultat koji imamo. U 2018. započeli ste s planiranjem i pripremama provedbe prve faze regionalnog nacionalnog preventivnog programa ranog otkrivanja raka vrata maternice na regionalnoj razini, koja uključuje novi pristup
probirnog testiranja u Virovitičko-podravskoj županiji. Kakva je situacija s tim pilot projektom? Pa evo, čuli smo i od primarius Nemet Blažić, nažalost nesretna korona i pandemija globalna bolesti COVID-19 uz direktne negativne posljedice u smislu umrlih, oboljelih i slično, ima i indirektne koji se još ne vide, mogu se nazrijeti i naslučivati, ali nažalost sigurno će biti vidljivi, a jedno od njih je općeniti zastoj ili veliko usporavanje svih nacionalnih preventivnih programa, dakle i ranog otkrivanja karcinoma dojke i kolona, a evo taj takozvani pilot projekt je trebao i je u stvari započeo još tamo krajem 2019. I početkom 2020. I taman kad smo se dobrano onako svi skupa na području županije, to moram zaista iskreno reći, navukli na taj projekt i bili smo vrlo zainteresirani, zadovoljni od strane i lokalne razine politike, znači od razine županije, kao i svih onih koji su trebali biti uključeni od strane struke. Onda se dogodila epidemija korone i nažalost to je zastalo. Ja se iskreno nadam da je to samo trenutak koji doduše traje već godinu dana, ali da ovim poboljšanjem situacije sa koronom, nadam se i razumnim, odgovornim ponašanjem svih nas, da nećemo pokvariti trenutno dobar trend, da će evo i taj pilot projekt na području Virovitičko-podravske županije biti nastavljen, pa evo kao što je i zamišljeno da će polučiti dobar rezultat. Mi ćemo se zaista svi potruditi da to tako i bude kako bi se mogao implementirati na razinu Republike Hrvatske. Kažem, nažalost, za sad je to zastalo. Malo sam sad vas čujem, malo je bio prekid, ispričavam se. Malo nam veza bila, tako je, malo je bio prekid. No, moje pitanje dalje glasi, kako vratiti povjerenje u stručnost liječnika u cijepljenje protiv HPV-a s iskustvom preko desetljeća i ukloniti nepotrebne administrativne barijere na tome putu? Evo, sami ste spomenuli, došlo je do zastoja u cijepljenju, na to je sve utjecala korona. Pa evo, tu mislim da je izrazito bitan naglasak na tim, pod navodnike, administrativnim barijerama. To je također i primarius Vera Janković spomenula. Ja sam danas razgovarao i sa svojim specijalisticama školske medicine, čuti njihovo mišljenje koje je samo potvrdilo i moj stav i stav, vjerujem, svih, a to je taj nesretni potpis roditelja. I ja sam povukao paralelu, da li se neko od vas možda sjeća pandemije gripe, znači 2009. godine, kad je također slična situacija se dogodila jer je cjepivo protiv tadašnjeg pandemijskog soja gripe bilo napravljeno, distribuirano i onda iz nekog razloga je netko odlučio da se prije samog cijepljenja treba potpisati. Mi smo na terenu imali jako puno problema i odbijanja cijepljenja jer su ljudi postali sumnjičavi i nepovjerljivi jer razmišljaju čim se ja moram potpisati, znači da tu nešto nije u redu i to je bilo vrlo loše i vrlo loša odluka. Stoga smatram da svim silama, ako se ikako to s pravne strane ili ne znam ko će to odlučiti može, taj nesretni potpis treba definitivno ukinuti, da ne govorimo o tome da onda se postavlja i pitanje šta ako dva roditelja imaju različite stavove, šta ako su to razdvojeni, odnosno rastavljeni roditelji i tako dalje, ali definitivno taj potpis je veliki kamen smutnje i njega treba po svaku cijenu pokušati maknuti. Naravno da tu postoje još neki organizacijski problemi, a opet imaju veze sa ulaganjem u prevenciju i slično, jer svi oni glavni akteri ili uglavnom glavni akteri se nalaze u zavodima za javno zdravstvo,
a zavodi za javno zdravstvo su trenutno, sad ovo govorim i kao ravnatelj zavoda, trenutno na financijski vrlo lošem položaju. To naravno odmah ima i reperkusije na kadrove i po nekim zavodima diljem Hrvatske. Nažalost, postojećih specijalista školske medicine, na primjer, nema u dovoljnoj mjeri. Mislim da će se kolegice školske medicine, ovdje je doktorica Neda koja to može sigurno potvrditi, mislim da već oni u Zagrebu imaju određenih problema, onda možete misliti kako je nama. Dakle, tu definitivno nekakav stav, generalni stav prema većem ulaganju, većem vrednovanju prevencije, a onda i, ja to uvijek govorim, svih županijskih i naravno gradskog zavoda za javno zdravstvo, jer to su jedine u Hrvatskoj institucije koje se organizirano bave prevencijom. Dakle, to je definitivno put kojim svi trebamo krenuti, ali ne samo deklaratorno, već i stvarno. Mario Svenos, hvala vam evo što ste podijelili vaša razmišljanja na ovoj virtualnoj konferenciji. Hvala vam najljepše. Hvala vama i hvala još jednom na pozivu. A sada pozdravljam gospodina Marija Vučića, glavnog tajnika Karate kluba Hercegovina Zagreb. Dobrodošli, čujemo li se? Dobra večer, ja vas čujem, vi mene, nadam se. Čujemo. Karate je sport koji je znanstveno i dokazano doprinosi psihofizičkom zdravlju i koji je inovativna poveznica u ovom projektu. Kako je došlo do suradnje vas i lige? Što povezuje herojstvo u sportu i životnoj borbi? I zašto je važno uključiti obitelj u sport? Pa evo, prije svega zahvala Hrvatskoj ligi protiv raka što nas je pozvala u ovako vrijedan projekt, za nas nešto novo i rekao bih i za nas edukativno s jedne strane, a s druge strane nas ispunjava sa posebnim ponosom da možemo doprinijeti u društvenom aktivnosti i zapravo doprinosu za naše društvo u svakom segmentu. U ovom trenutku se radi o zdravstvenom, zapravo bude bolje i ta prevencija je uvijek korak ispred. Mi smo to naučili u sportu, dakle kada radite prevenciju prije treninga, ako je on malo zahtjevniji, zapravo spriječite mogućnost bilo kakve ozljede. Dakle, Karate klub zapravo je aktivan u našoj lokalnoj zajednici, iako su naši rezultati i ostvarenja na vrhunskoj razini od svjetskih prvaka, europskih prvaka, međutim, odavno smo shvatili koja je naša uloga u društvu, da ne možemo je gledati samo jednolično iz perspektive vrhunskog rezultata. Upravo završavamo jedan projekt Karate sport jednakih mogućnosti za djecu s poteškoćama u razvoju i invaliditetom. Nakon 2 godine financiran iz europskih sredstava. To nam je bilo jedno bogato iskustvo. Ovo je novi nastavak koji će nam zapravo oplemeniti nas, ali i otvoriti nove vidike. Nadamo se da je priča i herojska platforma zapravo samo početak dobrih stvari. Nadalje, Hrvatska liga protiv raka kada nas je pozvala, zapravo naš tim kineziologa, njih smo prvo pitali što oni misle o tome, da li su se spremni uključiti, jer osjetljivost populacije s kojom se susrećemo je, ajmo reći, nešto za nas ne samo novo, nego izazovno, ali i odgovorno. Mi u klubu trenutačno imamo 7 kineziologa, tako da smo s te strane uspjeli odgovoriti na kvalitetan način, pripremiti vježbe, snimiti ih i dati ih na korištenje, s tim da smo i naši kineziolozi su putem društvenih mreža zapravo dostupni svakodnevno svim pacijentima i svim zainteresiranima koji žele dobiti više informacija. Kad se gleda sa ovog strateškog gledišta, zapravo uvaženi panelisti i panelistice su govorili strategija, zatim nacionalni program, pa neki operativni planovi. Nekako našu ulogu vidim kao onaj zadnji korak do krajnjih korisnika i mislim da je to negdje naša uloga. Karate kao sport, i sami znate, dakle uči vas jednom jakom duhu, samurajskom pristupu s jedne strane, dakle bez obzira koliko puta pali morate se dignuti, krenuti naprijed i to je ona priča i ono što karate donosi sa ovoga psihološkog dijela u ovaj projekt. Naš svjetski prvak Ivan Kvesić i njegov brat Anđelo zapravo svojim primjerom, to je njihova majka Dijana, je upravo jedna od osoba koja je prebolila rak grla maternice. Ja se sjećam i to praćenje prije par godina što se njima sve događalo, kolika je to bila borba, kolika je bila važna podrška šire zajednice.
u našem slučaju nas kao kluba, njima kao sportašima, djeci koja se susretla sa tom situacijom jer je njihova majka bolesna. Dakle, ima to jako velik utjecaj i mislim da naša zajednička borba može puno toga dobroga polučiti. Heroic platforma, kao što je rekao profesor Eljuga, zanimljivo mi je bilo njegovo izlaganje, zapravo namijenjena je i s jedne strane svima, ali s druge strane je pristupačnija osobama mlađe životne dobi koje komuniciraju na drugi način. Dakle, platforma u kombinaciji sa korištenjem društvenih mreža je jedan dobar put. Posjećenost stranice je već sada negdje oko 10.000 osoba je na različite načine pregledala neki od videa i kolega Sokol je spomenuo zanimljivu stvar, dakle to je ova sada planiranje EU sredstva, dakle bitno je pri planiranju operativnog programa koji će zapravo biti temelj za povraćanje europskih sredstava predvidjeti ovakve aktivnosti, to jest financiranje preventivnih aktivnosti, javno-zdravstvenih kampanja i mislim da tu možemo dugoročno kao država napraviti veliki iskorak. Vaši sportaši su sudjelovali u pripremi prigodnih vježbi za Heroic projekt, a koji su izvodili vrhunski karatisti od svjetskog prvaka do osvajača europskih i svjetskih medalja i nacionalnih prvaka. Također ste organizirali, ste spomenuli 6 vrlo praćenih radionica. Kako se osjećate u ovoj novoj ulozi pomagača onkološkim bolesnicima? Pa ja bih prvo rekao, mi međusobno kad razgovaramo osjećamo jednu veliku odgovornost. Dakle, tu je granica između onoga što je pitanje zdravlja i zdravstvenog i onog što trebaju raditi liječnici, a što možemo mi doprinijeti kao sportaši, kao kineziolozi i pružiti neku podršku tim osobama. Bilo je izazovno, mogu reći evo primjerice za snimanje jedne takve live radionice je zapravo bila negdje priprema 3 do 4 dana. Taj tim koji je snimao, uvijek su bili različiti timovi, je potrošio i proveo vremena da bi se kvalitetno pripremio, da bi to izgledalo dobro i ono što je najvažnije, da bi osobe koje to trebaju vidjele nešto u tome korisno za sebe. Rekao bih i za nas neki herojski put, ali nama je to zapravo mali korak ako možemo na bilo koji način pomoći osobama koje se našli u ovakvoj životnoj situaciji. A na kraju, iz naše perspektive, možemo samo reći herojski naprijed. To što na kraju reći, nego i vama herojski naprijed. Hvala vam puno što ste sudjelovali i što ćete sudjelovati u humanom projektu. Hvala svima na pozivu i uvaženim panelistima. A sad se ponovno vraćamo doktorici Nedi Ferenčić-Vrban. Udruženje Europskih liga protiv raka vrlo je aktivno u kreiranju raznih platformi i preporuka prema europskim institucijama, a posebno ističemo njihove publikacije o konceptu preživljavanja i programima rehabilitacije i reintegracije bolesnika u svakodnevni život, tijekom i nakon liječenja. Hrvatska liga protiv raka stavila je velik naglasak na zdravstveno prosvjećivanje, fokusiranost na pacijente te koncept preživljavanja raka. Kako Heroic može pomoći u prevenciji raka ili kao podrška ženama koje se liječe ili su preboljele rak vrata maternice? Dakle, u ovoj fazi projekt Heroic je posvećen okupljanju integriranog tima na području skrbi i prevencije raka vrata maternice te eliminacije humanog papiloma virusa cijepljenjem i naglaskom na redovite ginekološke preglede, odnosno pokretanjem ponovo nacionalnog preventivnog ranog otkrivanja raka vrata maternice. Tu smo puno truda uložili u nadogradnju digitalne Heroic web platforme za podizanje svijesti o prevenciji oboljevanja od raka vrata maternice, te smo kroz Facebook stranice, Instagram portal, platformu i YouTube kanal, znači dostupni smo i mladom i starom, ajmo to tako laički reći, za sve informacije integriranog tima. Šta znači integrirani tim? Stručnjaci koji se bave područjem od ginekologa, onkologa, specijalista, epidemiologa, nutricionista, psihologa, naših karataša koji su nam izuzetno važni jer su pokazali koliko je snaga i borbenost važna u pobjedi zloćudnih bolesti.
Znači, na svim poljima smo htjeli okupiti integrirani tim, nećemo zaboraviti liječnike školske medicine koji su izuzetno važni za cijepljenje. A zašto to naglašavam? Zato što diljem Europe nije organizirano cijepljenje svuda kao u Hrvatskoj, jer moramo reći da je Hrvatska jedna od specifičnih koja ima, ajmo reći, idealne uvjete za provođenje cijepljenja. Znači imamo cjepivo, imamo school-based program, znači imamo svu djecu na okupu koju trebamo cijepiti i vršimo edukacije, kako mi liječnici školske medicine, tako i vršimo edukaciju edukatora, vršnjačkih koji su bliže samim studentima, mladima u srednjim školama, da kod njih podignemo svijest o važnosti cijepljenja, te da oni, ako i već roditelji njihovi ne odluče u 8. razredu, da kroz catch-up programe kada navrše 18 godina se sami odluče cijepiti, što se pokazalo vrlo, vrlo uspješnim i dobrim i tu smo naišli na veliki odaziv i na veliki uspjeh. Evo. Glavna ste tajnica Hrvatske lige protiv raka i čestitamo na višegodišnjim aktivnostima koje Liga provodi na ovom području raka vrata maternice. Što konkretno želite postići projektom Heroj u ovoj fazi? Pa u ovoj fazi želimo naglasiti dalje važnost edukacije, ali i želimo naglasiti da Hrvatska kao članica Europske unije je dostupno besplatno i na globalnoj razini dokazano učinkovito cjepivo protiv tipova virusa humanog papiloma koji mogu uzrokovati ne samo rak vrata maternice, nego rak rodnice, stidnice, penisa, anusa, usne šupljine i grla. Znači on nije rezerviran za djevojke i žene, nego i za mladiće i mušku populaciju. Znači trebamo cijepiti i jedne i druge. Naš profesor Skerle, moram to reći jer to je jedna ovako životna uzrečica, ali istinita. I znači muškarci nisu komarci u prijenosu humanog papiloma virusa i oni su također izuzetno bitni da se zaštite od ove pošasti. Iako imamo cjepivo protiv raka uzrokovanog humanog papiloma virusom, kojim su se cijepili milijuni djevojčica i dječaka kako bi na vrijeme spriječili rak u kasnoj životnoj dobi, u Hrvatskoj je još uvijek nedovoljna svijest i odaziv na cijepljenje. Znači, nismo zadovoljni trenutnim postotkom, to je negdje prosjek za cijelu Hrvatsku oko 40%, ali razlika od županije do županije gdje imamo 5 do 10%. Trebali bi to izjednačiti i doseći ove savršene mjere kako smo nazvali ovaj panel, znači 90, 70, 90 cijepljenosti. I mislim da do 2030. godine to trebamo i postići. Ne odustajati, ne klonuti duhom, nego uz sve moguće kampanje i sve što nam je dostupno i ostvariti taj cilj. Znači omogućimo nadalje cijepljenje srednjim školcima i studentima, poslušajmo stručnjake heroje koji u Hrvatskoj već godinama kako bi spasili od raka. Kao roditelji, evo naglašavam jer sam i ja roditelj, donesimo herojsku odluku da ćemo na vrijeme zaštititi svoju djecu od raka i informirajte se kod vašeg liječnika školske medicine, kod ginekologa, kod obiteljskog liječnika, informirajte se ne kod doktora Google, nego kod stručnjaka i cijepite svoje dijete. Cijepite. Doktorice, koje barijere biste adresirali zdravstvenoj administraciji kao prijeko potrebne da se uklone da bismo dobili vjetar u leđa za postizanje ciljeva nacionalnog strateškog okvira protiv raka? Pa svakako, evo kao što su već prijašnji cijenjeni panelisti spominjali, to je ovaj administrativni želi ili ne želi. U današnjem ako nemamo potpis roditelja, takvih dnevno potpisa dolazi 1 do 2 do 3. Znači, vrlo lako se dešava da ovako važna stvar dođe na potpis roditeljima koji se na svoje obaveze i jednostavno ili potpišu ili ne potpišu, prođe to vrijeme cijepljenja i dijete ostane necijepljeno čisto iz jednog
razloga nepotpisivanja, odnosno nedonošenja informiranog pristanka na kojem se inzistira. Hvala vam još jednom svima na svesrdnoj podršci i stručnom doprinosu čime ste dio ove plemenite herojske platforme, te na doprinosu digitalnoj zdravstvenoj prosvjećenosti i mentalnom osnaživanju onkoloških bolesnika i njihovih obitelji tijekom COVID-19 pandemije. Uz vaš stručni doprinos i podršku, naš zajednički cilj je lakše dostižan da 170.000 onkoloških bolesnika postane 170.000 heroja, te da ohrabrimo zajednicu na destigmatizaciji raka i bolji odaziv na prevenciju i pravovremene preglede na tragu ciljeva nacionalnog plana protiv raka. Nažalost, nemamo cjepivo za mnoge vrste raka, no za rak uzrokovan HPV-om imamo, te vjerujem da ćete se složiti da trebamo zajednički promicati poruku tko se ne bi cijepio protiv raka. I za sam kraj evo pozivam ponovno doktoricu Ferenčić-Vrban da nam zaključi ovu današnju temu. Vrlo kratko, evo, hvala vam što ste se odazvali ovim kasnim satima nakon, vjerujem, svima napornog radnog dana, evo i bližimo se kraju tjedna. Svima zahvaljujem, a moram se osvrnuti, zahvaljujem našem predsjedniku Hrvatske lige protiv raka, profesoru Damiru Eljugi, koji je strpljivo na svoj rođendan i dalje bio uz nas i dao nam je snažne poruke da nastavimo dalje i koji je tu uz nas, ajmo reći, mlade, da nastavimo njegovim stopama i nastavimo njegovu borbu u prevenciji svih sjela karcinoma, pa tako i raka vrata maternice. Projekt Heroik 170.000 onkoloških bolesnika može se pratiti na web platformi heroik.hr, Facebooku, Instagramu i YouTube kanalu uz video vježbe i radionice uživo. Naravno kad to epidemiološke okolnosti dopuste. Postanite i vi dio herojske zajednice i priče koja stvara 170.000 heroja koji će se vratiti u život, zadati udarac raku i izbaciti ga iz svoje svakodnevnice. Svako od nas može napraviti nešto herojski u borbi protiv raka. Heroji su i onkološki bolesnici, zdravstveni stručnjaci, karatisti i drugi sportaši, zdravstvena i državna administracija koja može napraviti odlučne poteze u prevenciji i liječenju raka, mediji i svi građani. Mi ćemo se svakako pobrinuti da današnji zaključci sadašnji budu prisutni u Ministarstvu zdravstva i Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo kako bismo napravili herojski iskorak u budućnost bez raka vrata maternice i HPV-a. Za kraj, zadajmo udarac raku. Hvala vam što ste bili s nama. Hvala svima.